Tražilo se vještačenje na neki način od strane fakulteta kako bi se specifikacije još jednom prošle, da ne bude situacija da se ponovno ponavlja natječaj, da se specifikacije odrede tako da definitivno ima firmi koje mogu zadovoljiti te specifikacije, da se mogu javiti sa tržište na taj natječaj, i to je usporilo proces. Mislim da je sada u fazi savjetovanja i uskoro će biti objavljen natječaj. Znači, završit će, čini mi se, u najboljem slučaju negdje za mjesec pol dva. Znači, lokacija pozivnih spremnika, znači svaki tjedan se one čiste, posebice ih teško naći u centru grada zbog, da, mreže infrastrukture, odnosno instalacije koje su pod zemljom. Mislim da je sada nekakvih 40 lokacija pozivnih spremnika čisto imovinsko-pravno, čisto što se tiče instalacija, i svaki dan se povećava taj broj. Znači, non stop to sa različitim državnim i gradskim poduzećima provjeravamo instalacije kako bi našli dovoljno lokacije da pokrijemo cijelu povijesnu jezgru grada, gdje, kao što znate, ne smije ići bokser, nego mora ići pozivnih spremnika.